Dakle, to smo jasno rekli, jedina garancija za slanje HDZ-a u oporbu i za obračun stvarni s korupcijom je MOST. Pa ko je protekle 4 godine razotkrivao afere? Je li jednu aferu razotkrio SDP? Možemo, Domovinski pokret, niti jednu. Jedino je MOST razotkrivao afere vladajući. Oni to znaju i oni znaju da ćemo mi u tim svojim zahtjevima biti beskompromisni i u toj svojoj odlučnosti da ova zemlja bude za sve njene građane. Zemlja jednakih prilika u kojem imaš pristup institucijama, u kojem ne moraš nekoga znati da bi nešto riješio, u kojem ne moraš pritiskati DORH da odradi nekakvu kaznenu prijavu, u kojem ne trebaš znati nekog suca ili nešto mu platiti ili dati. S takvom Hrvatskom je završeno. I zato sam rekao da je ovo simbolički prekid s takvom Hrvatskom za kakvu se nisu borili ni hrvatski branitelji, kakvu nisu ni sanjale generacije, nisu sigurno ovakvu Hrvatsku. Ali Hrvatsku koju ćemo uspostaviti nakon izbora, za takvu Hrvatsku su se borili.